Di ste ljudi? Da li ste ikad bili u nekakvom proizvodnom pogonu u Njemačkoj? Ako jeste, sjećate li se onog osjećaja kada ste prvi puta ušli u pogon gdje sve vibrira od buke i strojeva, gdje je miris ulja u zraku, miris znoja, daje smisao svakom radnom danu? Zaboravite na sve to. Dobrodošli u 2025. godinu, gdje hale zjape prazne, gdje se ne čuje ništa osim eha, otpuštenih radnika i PowerPoint prezentacija korporativnih menadžera. U ovom videu idem duboko tko je, kako i zašto uništio ono što je Europu činilo stvarno jakom. I zašto su obični ljudi, oni koji stvarno rade, prvi koji plaćaju cijenu te zelene tranzicije. Udobno se smjestite, ako ste radnik, pripremite tabletu za tlak. Gdje je nestala sva ta vojska radnika? Zamislite ovo, 1985. godine tvornica ima 3 smjene, svaka po 300 ljudi. Ljudi dolaze biciklom, vlakom, pješke. Znaju imena svojih kolega, zajedno jedu iz plastičnih kutija, dijele cigaretu iza hale. A danas, u 2025. godini, u istoj hali, 3 robota, 1 inženjer, u flis prsluku koji nadzire ekrane i 2 konzultanta koji ne znaju razliku između viljuškara i bušilice. Napredak kažu, ali kome? Kad sve što je preostalo od kolektiva je Slack kanal i godišnji team building u PowerPointu. Brisel, ta čarobna riječ iza koje se skriva sve što ne razumijemo, ali nas svejedno košta posla. Novi zakon o emisijama zvuči plemenito, zar ne? Ali u stvarnosti mala tvrtka koja pravi dijelove za traktore mora uložiti milijune da bi zadovoljila standard koji se mijenja brže nego što stigneš nabaviti dozvolu. Mali proizvođači zatvaraju, veliki bježe, a zakonodavci, oni rade prekovremeno na pisanju još kompleksnijih regulativa koje nitko ne može pratiti, bez pravnog tima naravno. Ali hej, bar će papiri biti čisti, čak i ako pogoni zjape prazni. Nema više velikih najava, konferencija za medije ili protesta ispred pogona. Danas sve ide tiho. Mail u petak u 5 sati popodne, zbog optimizacije, vaša pozicija je ukinuta. A u ponedjeljak, lanac na kapiji, kamion s natpisom, relokacija i gubitak svih lokalnih dobavljača. Tvrtke odlaze u Meksiko, Tursku, Vijetnam i nitko ne pita zašto. A odgovor je vrlo jednostavan, jer tamo ne postoji Euro 7, ESG tablica, ni direktor za raznolikost koji košta više od linije za pakiranje. Njemački radnik, od uzora do viška, nekad je bio simbol. Radnik iz Stuttgarta, s kacigom, marljiv, stručan, lojalan firmi 30-40 godina. A danas problematičan trošak. Sindikati su slabi, menadžeri gledaju isključivo brojke. Ako nisi agilan i spreman raditi kao freelancer, bez sigurnosti, nisi zanimljiv. Zamijenit ćete student na praksi, AI ili Filipinac preko Zooma. Što se dogodilo s poštovanjem prema znanju i iskustvu? Nestalo je zajedno sa kolektivnim ugovorima. Digitalna tranzicija, nova sveta krava. Svi o tome govore. Nitko ne zna što to točno znači, a u praksi znači izbacimo ljude, uvedimo softver, CRM, ERP, AI analizu, remote nadzor, no nitko ne spominje da svaka nova platforma stvara kaos. Stvara kaos koji riješe opet ljudi. Samo ovaj put slabije plaćeni, pod outsourcing ugovorom. I kad sustav padne, kad strojevi stanu, nema više majstora u kutu hale koji zna na sluh dijagnosticirati problem. Imaš helpdesk u Indiji, pa sretno s tim.
Pogledajte etikete. Sve manje piše Made in Germany, sve više Made in PRC. Čak i kad nešto montiramo ovdje, dijelovi dolaze iz Kine, jer su jeftiniji, jer ne pitaju za ESG bodove, jer ne šalju inspektora za buku svaka 3 mjeseca. I Europa se pretvorila u sklapaonicu. Ništa se više ne proizvodi od nule. Sve je sastavljeno, kopirano, optimizirano. A kad nestane i zadnja tvornica vijaka u Švapskoj, možda ćemo shvatiti nema inovacija bez proizvodnje. Električni automobili, divota, manje dijelova, manje servisa, manje kvarova. Super za potrošača, a katastrofa za radnike. Pogoni za motore, mjenjače, ispušne sustave. Oni se jednostavno zatvaraju. Više ih ne trebamo. Ljudi koji su 20 godina radili specijalizirane zadatke ne mogu se prekvalificirati za upravljanje baterijama. I što dobivamo time? Sjajne promotivne kampanje, evente o održivosti i 10.000 ljudi koji traže posao u sektoru koji više ne postoji. Zamislite tvrtku koja posluje pozitivno, ima lojalne radnike, proizvodi nešto korisno, ali nema ESG certifikat jer im direktor nije iz ranjive skupine. Rezultat ovoga? Bez investicija, ali zato startup sa 3 influencera, bez proizvoda, ali sa ESG brošurom dobiva milijune. Ovo nije satira, ovo je Europa 2025. godine. Tvornice više ne moraju proizvoditi, samo moraju dobro izgledati na LinkedInu. Mladi danas bježe od tehničkih zanimanja. Ne žele biti zavarivači, alatničari, elektroničari. Žele biti menadžeri, kreatori sadržaja, IT stručnjaci, jer su čuli da se tamo više cijeni rad. I nisu u krivu, ali kada strojevi stanu, kada nešto treba napraviti rukama, nema apsolutno nikoga. I onda vam dolazi Kinez, Indijac ili majstor iz Srbije, da popravi ono što smo mi prestali znati. Pogledajte samo vijesti zadnjih godina. Opel gasi proizvodnju u Njemačkoj. Ford se povlači iz Europe. Bosch seli pogone. I sve to uz osmijeh i PR floskule. Restrukturiranje, povećanje konkurentnosti, fokus na održivost. U prijevodu, što to znači? To znači 1000 ljudi na ulici, dok direktori lete biznis klasom i najavljuju novu strategiju. Novu strategiju bez ljudi. I da li je to francuski farmer ili njemački alatničar? Njima je isto. Jedan ore zemlju, drugi brusi čelik. Obojica su nevidljivi. Brisel im kroji sudbinu, Pariz i Berlin ih ignoriraju. Ne nose kravate, ne tvitaju. Nisu na panelima. Njihovo znanje nije fancy. Njihova roba nije digitalna. I zato, upravo zato, nisu poželjni. U Europi koja sanja o startup nacijama, njima je mjesto u statistici nezaposlenih. Sjećate li se obećanja? Zamijenit ćemo stare industrije novima, zelenima, boljima. I što smo danas dobili? Instalatera solarnih panela na minimalcu i dostavljača e-biciklom. Nema više karijera, samo privremeni poslovi bez sigurnosti. Radna mjesta jesu možda zelena, ali krhka kao celofan. Euro 7 norma, simbol europske samodestrukcije. Regulacija toliko rigorozna da i električni auti imaju problema sa njom. Proizvođači bježe, cijene rastu, ponuda pada. I dok se Kina smije, europski radnik mora ići na prekvalifikaciju. Kao da program Excela može zamijeniti zavarivanje. I dok mi organiziramo radionice, okrugle stolove, oni grade tvornice. Dok mi raspravljamo o rodno osviještenom jeziku u tehničkim priručnicima, oni izvoze milijune vozila.
U ovom industrijskom ratu mi smo naoružani flomasterima, a oni gigafaktori pogonima. Posjetite bilo koji srednjoškolski sajam karijera. IT marketing, UX design, nitko ne spominje alatničarstvo, strojarstvo, energetiku, jer to više nije cool, a bez toga nema ni proizvodnje, ni budućnosti, samo prezentacije. Tvrtke selidbu proizvodnje prikazuju kao optimizaciju resursa. Istina je, traže gdje ljudi rade više za manje. Radna snaga u Bangladešu. Sjajno, nema sindikata, nema godišnjih odmora, nema brige, a mi ostajemo s uvozom i s nostalgijom. Cijena hrane, energije i stanova rastu, a plaće ne. Sigurni poslovi nestaju. Ljudi s poslom više nisu srednja klasa. Ljudi bez posla više nisu vidljivi. Nitko ne zna gdje to vodi, ali svi osjećaju da ide nizbrdo. I to bez kočnica. Pametne tvornice bez ljudi, automatski sustavi, AI analize, digital twins, sve lijepo zvuči. A kad padne server, stane cijela proizvodnja. I tko je tada bitan? Onaj zaboravljeni električar koji je zadnji put vidio tvornicu prije otkaza? Dragi moji ljudi, možemo pričati o tranzicijama, održivosti, digitalnoj transformaciji, ali bez proizvodnje sve se svodi na jednu veliku iluziju. Usluge ne hrane obitelji, certifikati ne grade ceste i aplikacije ne stvaraju robu. Ako zaboravimo tko stvara, tko kova, tko vari, postaćemo kontinent muzeja, kafića i konzultanata bez klijenata. A najgore od svega u svemu tome, radnik je prvi koji nestaje. Bez riječi, bez otpora i bez spomena. Ljudi, sada je na vas red. Ostavite u komentarima ispod videa vaše cijenjeno mišljenje. I ne zaboravite lajkati video. A mi se vidimo u nekom od idućih. Čuvajte se.